Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Jandroković, poštovana gospođo Kristina Zadro-Omrčen, poštovane kolege, kolegice iz oporbe i poštovane kolegice i kolege vladajući. Danas raspravljamo o zakonu koji se predstavlja kao tehnički, kao jednostavna izmjena koju Ministarstvo kulture ustvari preuzima konzervatorske poslove grada Zagreba, no važno je kad god je riječ o kulturi i kad god se razgovara o kulturi ući u srž problematike i dati možda jednu širu sliku, zato jer paralelno s ovom centralizacijom mi u klubu Mosta držimo da se ipak igraju neke igre dublje i na razini grada Zagreba, o tome ću nešto reći, i na razini nadležnog Ministarstva kulture, poglavito ministrice Obuljen. Arheološka baština godišnje dobiva manje od 2 milijuna eura, pojedine hrvatske kulturne udruge dobivaju samo nekoliko tisuća eura, a onda imamo ministricu Obuljen kroz sve nadležne neke priče na razini ukupnom financiranju Srpskog narodnog vijeća 22 milijuna eura samo u 2025. godini. Nama je to potpuno neprihvatljivo s obzirom da dovlače četnika u suradnji sa Možemo u Zagrebu, četnika Medakovića, čovjeka koji je javno pisao da se Karadžić ne progoni, slao je pisma, to je pismo na 3 stranice, on ga je potpisao Hagu. Ja sam ga objavio na svojim mrežama, to je čovjek koji je napao srpske intelektualce koji su nakon pada Vukovara, nekoliko ljudi, ima naravno pametnih ljudi svugdje, ljudi se pobunili, rekli da je to strahota. Medaković napada srpske intelektualce da ih treba kazniti. To je lik koji je doktora Šretera, vi koji ste stariji i iskusniji to znate, tražio da ga se ukloni jer on kao liječnik nije htio pisati na srpski, na ćirilici nego hrvatskim jezikom i majstor piše da ga treba ukloniti. I takvog četnika Možemo dovodi u Zagreb, to je strašno. Kad sam ih već dotaknuo, samo prošle godine Kvir kultura u 2024. udruga 373.000 eura. Ljudi moji, koja je to lova? 373.000 eura. 373.000 eura. Njihova priča, Nacional piše da USKOK istražuje dakle zagrebački Možemo i sva ta financiranja udruga. Prema pisanju Nacionala, Domino, Centar za mirovne studije, Centar za ženske studije, Montaž stroj, Iskorak, Brid, Klub Tura u 2024. više od 5 milijuna eura. Prema pisanju medija. 5 milijuna eura. Ljudi moji, pa koja je to lova? Pa šta je to? Skoro 40 milijuna kuna. Pa šta radi ta ekipa s tom lovom? Prema pisanju istražuje se izvlačenje novca, USKOK radi te izvide. Ja stvarno uvijek pozivam državne institucije, sve istražite, u bilo kojoj političkoj opciji od Mosta pa nadalje i svi koji su hapali, koji kradu, muljaju, maknite. U 2025. udrugama oko Tomaševića prihodi su porasli ukupno 900%. 900%. A 5 udruga u Zagrebu je dobilo više od 1,2 milijuna eura. I onda se neki čude što ih je na prosvjedu ipak bilo toliko, 5.000 ih se skupilo prema pisanju Indeksa, dakle zagovaratelja komunizma. To njihova braća Srbeki u Beogradu objavili su na društvenim mrežama. Hvala svima koji smo bili u Zagrebu na prosvjedu, službeno su objavili, ja sam sa stranica komunističke partije njihove, nevjerojatno, objavio to na svojim mrežama, to su oni se zahvaljuju svoj braći što su došli podržati ove. A mislim, bože, to je tako smiješno stvarno, čovjek malo plače pa se smije. 15 buseva, prema pisanju medija i kolege iz DP-a Čipe koji je govorio u Otvorenom o tome, 15 buseva puta 50, koliko je to, 650, dakle susjeda Srbeka koji su došli podržati Možemo u Zagrebu i ovdje znači koliko, prema pisanju Indeksa, 4.000 ljudi koji su prosvjedovali protiv države Hrvatske. Jer oni koji mašu transparentima na ćirilici jedna borba, jedan zakon, oni koji mašu transparentima dakle da turisti nisu sigurni u Hrvatskoj, a Hrvatska je najsigurnija država u EU, to nisu prijatelji Hrvatske. I zato je važno kad pričamo o ovom zakonu i o kulturi da uvijek gledamo što nam ta kultura donosi. Što donosi hrvatska kulturna baština u proračunu i vlade, što se financira novcem, a onda što financira i lokalna samouprava. To je jako važno. Dakle, na primjer, ako karikiram, grad Rijeka je odlučio opet par miliončeka eura utući u brod Galeb,
onda na tom brodu mora biti jedan prostor koji će obilježiti zločine komunizma. Da se zna da je Tito i zlikovački komunistički režim odgovoran za ubijanje Hrvata i Hrvatica, za progon svećenika, za ubijanje 664 katolička svećenika redovnice, bogoslove koji su ubijali, progonili i onda na tom brodu lijepo jedan dio muzeja urediti da ljudi koji dolaze vidjeti druga Tita, ne znam iz kog razloga, ali ima demokracije, sloboda, svakih ima ljudi, onda barem da vide i taj jedan dio, dakle koje su posljedice njegovog režima. Jako je važno o tome govoriti. Ekipa je čačkala, iščačkali su hrvatskog tigra i mi nećemo stati, jer mi smo tek počeli. Tako da jako je važno evo da i vladajući i odgovorni tu koji su u nadležnom ministarstvu da se poveća nacionalno financiranje kulturne baštine svima onima koji doprinose hrvatskoj kulturi, promicanju hrvatske kulture, da se osiguraju decentralizirane i transparentne i projektne modele financiranja i da jednostavno se ne financiraju stvari koje destabiliziraju naše društvo, neka oni sami skupljaju u škrabici lovu, pa onda demokracija i sloboda, pa nek financiraju šta hoće, ali ne s novcem države i ne s novcem iz proračuna. Ne može se s javnim novcem financirati bilo koji programi koji štete našoj državi, koji pljuju na hrvatske branitelje, koji kleveću, koji omalovažavaju sve naše svetinje. S tim ne može. A oni nek si skupljaju sami pa nek financiraju koga hoće i šta hoće. Toliko od mene, kolega Troskot.